koliko iznosi rezultantna sila ako na neko tijelo djeluju suprotno orijentirane sile od 24 i 17 njutni. Pa imamo zadano. Sila 1 je 24 njutna, sila 2 je 17 njutni. Ako nacrtamo neko tijelo i dvije sile, jedna je u jednom smjeru, druga je u suprotnom, rezultanta je zbroj tih sila. Međutim, naše se dvije sile kreću u suprotnim smjerovima, pa je onda sila F2 suprotnog predznaka. Naša rezultanta je 7 njutni, jer je 24 minus 17 7 i nacrtat ćemo je u smjeru veće sile.